Dakle, moram prvo reći da mi ne možemo naravno znati što je tu točno, što nije. To je evidentno riječ protiv riječi. Karolina Vidović Krišto naspram Šeksa, kako će se sve to odvijati, to ćemo tek vidjeti u budućim mjesecima. Ono što želim reći je da se svi iskreno nadamo da to nije istina, jer ako bi to bila istina, ako je to Vladimir Šeks zaista rekao, to bi značilo da onda premijer Plenković ekstremiste treba tražiti u najbližim redovima svojih suradnika i savjetnika, a ne među primjerice prosvjednicima, seljacima. A ne sad prvo ti pred novinarima nije nam htjela reći previše detalja. Kako bi vi se ponijeli u takvu situaciju? Je li ona treba sad otvoreno ispričati šta je tu bilo ili ona treba čekati dok da poduzme? Pa dakle, mislim da ako je do toga zaista došlo i ako je postojala takva vrsta prijetnje, da u svakom slučaju mora podnijeti kaznenu prijavu. I na kraju krajeva, s obzirom da je i Karolina Vidović Krišto javna osoba, kao što je i Vladimir Šeks javna osoba, da jesu dužni naravno onda i o tome izvijestiti javnost, osim eventualno o onim detaljima o kojima ovisi istražni postupak, pa je dobro da prije nego istražni postupak počne, eventualno se ne iznose javno. Ako bi to bilo u cilju efikasnosti istrage, tada bi to evo recimo mogla razumjeti. U vezi ovog slučaja želim još jednu stvar naglasiti. I zašto bi željeli vjerovati da to nije istina? Sve ovo se događa upravo na dan kada obilježavamo, komemoriramo godišnjicu ubojstva obitelji Zec. Upravo danas, dakle, i gradonačelnik Tomašević kao i velik dio članova naše stranke i upravnog odbora idemo zajedno sa drugim građanima na Adolfovac komemorirati, dakle, taj jedan od najtragičnijih isto događaja u zagrebačkoj ratnoj povijesti. I ovaj puta ono što mogu najaviti jest da će se na Adolfovcu napokon, nakon toliko godina, staviti i spomen ploča na žrtve tog svirepog ubojstva. Zašto to govorim u kontekstu ovog? Zato što se valja prisjetiti da je upravo Vladimir Šeks bio, tad se to zvalo javni tužitelj, odnosno ono što je pandan današnjem državnom odvjetniku, koji je odlučio ne žaliti se na odluku suda kojom su oslobođeni ubojice obitelji Zec koji su to ubojstvo priznali. Oni su ubojstvo priznali. Državno odvjetništvo tadašnje, odnosno javno tužiteljstvo, nije se žalilo na takvu presudu, a ta presuda je donijeta, ako se sjećate, zbog takozvanih proceduralnih razloga. Ubojice obitelji Zec, dakle, oslobođeni su, nisu odslužili jednog dana kazne, niti za ubojstvo gospođe Zec, niti za ubojstvo gospodina Zeca, niti za ubojstvo djeteta od 12 godina, čije su tijelo doslovno bacili na sljevenu na području Adolfovca. Niti jedan jedini dan. I voljela bi vidjeti sve protagoniste tih događaja, u smislu onih koji su vodili postupak, u smislu onih koji su sudili i oni koji su omogućeni da ubojice Zec, u obitelji Zec, ne odsluže niti jednog dana kazne i da danas doslovno slobodno šeću i žive među nama. Da jednog dana dođu na taj Adolfovac i suoče se sa tim.